Aí deve vir pra lá. Aí tá bom. Fica chutando. Ótimo. Imam 23 godine i evo, jučer sam stigla u Brisel. Ovdje sam došla na diplomski studij i studirat ću Communication Studies. To je nešto kao komunikologija kod nas u Hrvatskoj. Prošle godine sam bila u VC-u u Francuskoj na Erasmusu i onda mi je tad bilo žao što nisam ništa snimala, što nisam ništa dijelila. Koristim vrijeme na putu do fakulteta i da kažem kratko o čemu ću ja to govoriti, zašto uopće snimam. Jednostavno želim motivirati i ohrabriti mlade ljude da odu u inozemstvo na fakultet, da odu učiti jezike, da odu na studentsku praksu ili jednostavno da odu putovati, jer smatram da zaista trebamo iskoristiti ove prilike i ovo vrijeme koje imamo i kao mladi ljudi i kao studenti. Videe ću snimati svaki dan, ali ću ih objavljivati na tjednoj ili dvotjednoj bazi, zavisi koliko ću biti zauzeta, odnosno slobodna. A govoriti ću zaista o svemu, o fakultetu, što učimo, kako učimo, kakvi su nam zadaci, o novim prijateljima, o pronalasku posla, kakva mi je kolike su zapravo plaće ovdje, kako živim. Zaista sve što može pomoći jednoj mladoj osobi. Stipendiju, tako da me mama u potpunosti financira i iz tog razloga želim naći neki mali poslić. Ovdje je super što je ovo, mislim super, ima to svoje pros i cons. Studenti imaju limitirano koliko sati smiju raditi, tako da se ovdje smije raditi 20 sati kao student. Ali zato su satnice velike i to se sve nadoknadi. Evo, ovo je moj prvi put da se šetam po Briselu na večer. Idemo u neki bar. Baš se veselim upoznat nove ljude. Danas smo bili sa jednom djevojkom iz Portugala u menzi. Menze nisu baš nešto. Tipa 4,5 eura je... Cijene su od 4,5 eura do 5 eura i 10 centi. Što uključuje jedno glavno jelo, juhu, Uglavnom, jedno glavno jelo, juhu, salatu i vodu. Voda iz pipe. Hrana onako, ne znam, tasteless. Možda i bolje. Ja živim u dijelu grada koji se zove XL i to je normalan dio grada, nije nikakav problematičan. Zaista sve je lijepo osvjetljeno i ima ljudi onako taman. I sve su, nije da idem nekim sporednim ulicama, nego su glavne ulice, tako da to bi bilo to. Evo malo današnjih doživljaja, dakle ovdje je sistem potpuno drugačiji. Naime, nemamo uopće pismene ispite, nego su svi usmeni. Mislim, studiram Communication Studies, pa je to nekako i razumljivo. Ali i dalje mi je bio šok što su baš svi ispiti usmeni. Danas je bilo baš fora u menzi jer su uveli neko novo pravilo.
Znači kad vraćaš tasno, stavljaš je na pokretnu traku koja vodi tu tasnu kuhinju i ne smije biti, na primjer, zdjelica na tanjuru ili beštek u tanjuru, nego se mora biti na tasni i svi papiri ili salvete i maramice moraju ići u smeće i onaj koji napravi sve po pravilima dobije čokoladicu. Znači, nevjerojatno kako nas uče kao malu djecu sa sistemom nagrađivanja, to mi se zaista sviđa. Isto neki dan bio car free day i svi oni koji su došli na faks sa javnim prijevozom, biciklom ili pješke, dobili su krušku. Tako da, zaista zanimljivo. Danas smo, na primjer, imali baš zanimljiv sat, odnosno način interakcije na satu. Profesorica je s nama komunicirala pomoću neke aplikacije. Mi smo morali downloadati aplikaciju gdje je bilo pitanje na ploči sa njenog kompjutera, a mi smo odgovarali sa svojih mobitela, odnosno preko aplikacije. Tako da to je bilo baš zanimljivo, nisam to još nikad vidjela. I eto još jedna inovacija iz Brisela. Kada hodam ulicom, možda se uspije primijetiti, ali uopće nema onako kanti za smeće kao kod nas. Ovdje postoje određene vrećice za određeno smeće, za određenu vrstu smeća i u određene dane stavljate te vrećice ispred svoje zgrade. Znači, ne stavljaju se u kante za smeće, već ne znam, ponedjeljkom u svom kvartu vidite samo bijele vrećice vani, u srijedu vidite žute vrećice vani. Tako da, to je nešto zanimljivo, zaista se brinu o okolišu i o recikliranju. I još nešto zanimljivo je da već sad, prije nego što su nam počela predavanja, moramo odabrati temu za svoj diplomski rad. Danas smo baš imali, zove se speed dating. Našli smo se sa profesorima, oni su prije toga svaki prezentirali o čemu se radi u njihovim temama i onda je svaki sjeo za svoj stol i koji te profesor zanima, ti sjedneš njim za stol i malo detaljnije pričaš o toj temi. Ja mislim da ću na kraju pisati na temu Smart City-a, jer je to nešto novo i zaista me zanima. I evo na samom kraju videa željela bih reći još par stvari. Sve što govorim u videima i sve što radim je moje osobno mišljenje. To nije ono najispravnije, najbolje, ali je najbolje što ja znam. I jednostavno kroz ovaj video želim podijeliti svoj način razmišljanja i osobni rast. Prva stvar koju sam željela reći je da sve svoje ciljeve možete ostvariti. Neovisno o tome koliko su oni veliki ili možda nedostižni u ovome trenutku. Ja znam da to zvuči kao veliki klišej, ali klišej je sa razlogom. Jedina tajna je staviti fokus na ono što želite. Jer kada stavite fokus na određenu stvar, onda samo počinjete vidjeti stvari i dolaze vam ideje kako doći do tog cilja. Jedini problem je što ljudi izgube fokus jer to predugo traje, no u tom procesu je cijela čar. Jer što se više trudite oko svog cilja, to ga više cijenite. I onda kad dođete na taj cilj, onda se osjećate kao da ste osvojili cijeli svijet. Tako da eto, bit je u fokusu. Drugo, na putu do svog cilja često ćete čuti ne ili ne može. No, samo probajte razmišljati na način da ne ne znači ne, nego znači ne sada. I vidjet ćete koliku promjenu to radi. Treće, meni je jasno kako mladi ljudi u Hrvatskoj, a vjerojatno i u drugim zemljama, razmišljaju. Imam ovdje posao, redovno sam plaćen, dobro živim, ovdje su mi prijatelji, ovdje je obitelj i nemam razloga zašto bi išao vani. No, ja se ne mogu složiti s time jer upravo u tom comfort zonu je nikakav ili maleni rast. A izvan tog comfort zona je sva ona čarolija gdje vi razvijate svoje sposobnosti, mijenjate način ponašanja, postajete otvorena osoba. U mom slučaju, odnosno u studiranju u inozemstvu, ja sam to primijetila u komunikaciji sa mojim kolegama koji su zaista iz cijelog svijeta. Jednostavno primijetite kako slušajući njihove ideje počinjete upijati te ideje, počinjete upijati njihov način razmišljanja. I u tom trenutku osjetite da se gradite, osjetite da razmišljate na drugačiji način, osjetite da reagirate na drugačiji način. I to iskustvo je za mene toliko posebno da ga samo želim širiti dalje. Četvrto, budite hrabri i budite odvažni. Kada ste blizu cilja, nemojte misliti, a možda je ovo previše za mene, možda ipak ovo ne bi trebao raditi, možda ja ovo ipak ne mogu. Moje mišljenje je da je osjećati strah i nelagodu sasvim prirodna stvar, jer vi ste se toliko trudili da dođete do tog cilja, da ste od njega napravili puno veću stvar nego što to je. I to je super.
I upravo to je za mene hrabrost, sa svim tim emocijama ući u taj cilj. Ja sam, na primjer, u Bruxelles došla sama, nisam ovdje imala prijatelja, nisam imala poznanika, sama sam našla smještaj, sama sam našla fakultet, sama sam našla let. Imala sam nevjerojatnu podršku od svoje mame, od svojih prekrasnih prijatelja koji su mi svako malo slali fakultete. E, Margi, vidi ovo, vidi ovo, vidi ono. I moja prijateljica koja mi je pomogla pisati motivacijska pisma. I to je još nešto što sam željela reći. Ako znate da je netko u nečemu bolji od vas, nemojte se ustručavati, pitati za pomoć, pitati za savjet. I to je ono o čemu sam malo prije govorila. Da vi stavite fokus na taj svoj cilj, onda vam više ništa nije problem pitati, tražiti savjet. I ljudi će vam pomoći, jer oni znaju da sa tom pomoći ste i vi korak bliže cilju. I evo, kako se ovo sad ne bi odužila, jer kako sam krenula, mogla bi pričati do ne znam kada. A u sljedećem videu ću govoriti o financijama, u razlici o studiranju u svom angažmanu i na Erasmusu, kako što je jeftinije studirati, kako sam pronašla stan. I eto, ako vas nešto zanima, slobodno me kontaktirajte. Svaki dan stavljam nove videe na Snapchat, tako da možete me pratiti i tamo. I eto, vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Thank you.